U prostorijama mjesnog odbora Josipovac sinoć su se predstavili kandidati Hrvatskog demokratskog saveza Slavonije i Baranje. Podsjetili su na sve učinjeno u posljednjih godinu dana tijekom obnašanja koalicijske vlasti u tom mjestu. Mještani Poštanske ulice konačno su dočekali asfalt nakon 20 godina. Bizovačka ulica dobila je nogostup i rasvjetu, kao i Osječka, a sve to ostvareno je za našega mandata, podsjećaju u HDSSB-u. Ovaj dio grada apsolutno nema nikakvu dvoranu osim ove školske koja je mala i premalena za bilo kakvu ozbiljniji sport i neko treniranje. Na kraju još samo jedna poruka glasačima s područja mjesnog odbora Josipovac. Pa ja bih poručio da glasačima, glasajući za HDSSB i za listu Branimira Glavaša, glasaju za sebe, za svoj Josipovac, za Slavoniju i za svoju djecu. Pješačke zone, ležeći policajci i svi drugi manji projekti u Josipovcu ono je čime nastojimo da Josipovac kao gradska cjelina bude još više povezan s gradom Osijekom, poručili su HDSSB-ovci Josipovčanima. Ovo što se unazad 2,5 godine ovdje odradilo u Josipovcu mislim da je dovoljno jamstvo za prednadolazeće izbore i da će HDSSB ovdje u Josipovcu opet dobiti najveći broj i postotak povjerenje Josipovčana. Prema tome, nakon 25. studenog, odnosno bolje rečeno još u večernjim satima, sasvim sigurno da će se Josipovac pridružiti svojim glasovima pobjedničkoj listi. Ukoliko svoj glas date HDSSB-u, između ostalog osiguravate izgradnju Hrvatskog doma u svom mjestu u nadolazećem razdoblju, izjavio je Šišljegić na predizbornom skupu u Josipovcu.